kad je završila sezona, praktički mi smo odlučili da jedan dio naših juniora i 3 momka koja su izlazno godište da malo ozbiljnije rade ovo ljeto pa da vidimo koliko oni mogu napredovati, i pod vodstvom Matulovića i Selina oni rade 2 puta dnevno. Mislim da smo jako dobru stvar napravili, da se svaki dan vidi napredak tih momaka i da jednostavno će se rezultat u budućnosti još i bolje vidjeti. Pa mislim da svi momci rade odlično, pa recimo djelimično, to se vidi, recimo ovaj naš momak Jurica, on je otišao u jedan kamp vani Hrvatske i tu je proglašen najboljim igračem kampa, a tu je bila jaka konkurencija, bilo je momaka iz cijele Europe, čak i iz Amerike i Kanade. Tako da vjerojatno i taj rad, ozbiljan rad i djelimično zaslužan za njegovu dobru prezentaciju u tom kampu. Mislim da bi bilo nepošteno nekoga posebno izdvojiti i svakako momci daju sve od sebe i zapravo zapanjujuća je njihova želja i volja da napreduju, da jednog dana postanu košarkaši našega kluba. Priprave prve momčadi u dogovoru sa prvim trenerom počet će 12.8. To je ponedjeljak. Mi se nadamo da ćemo do tad imati gro momčadi ili cijelu momčad na raspolaganju. I to je zapravo 7 tjedana prije početka ABA lige, što treneri i stručni stožer procjenjuju da je dovoljno za pripremu prije početka i da budemo u dobroj formi već u prvom kolu protiv mađarskog Solnoka. Pa naravno, pripreme će se odvijati u Zadru jer ovdje imamo super uvjeta i nemamo para da bi otišli negdje na nekakve planinske, visinske pripreme ili nešto slično. Dogovorili smo 4 utakmice protiv ruskih ekipa, kao i lani. Ovaj put će to biti 2 utakmice u Biogradu i 2 utakmice u Zadru. Još pokušavamo dogovoriti neke utakmice tako da bi recimo ekipa odigrala 8 do 10 utakmica prije sezone, što po procjeni stručnog stožera je bilo optimalno da se vidi mogućnost svakog pojedinca, jednostavno da bi ekipa bila u top formi. S obzirom da je na nama u prvom dijelu ABA lige raspored malo povoljniji, igramo jednu utakmicu kući, jednu utakmicu više kući, dakle 7 utakmica kući, 6 vani. Od toga mislim da malo lakše protivnike ipak imamo prvi dio kući nego što će to biti drugi dio. Jako bilo važno da budemo već na startu ABA lige u pravoj formi. Pa mi imamo problem ove godine, kao što znate, s ovom preoblikovanjem i predstečajnom nagodbom koja još nije završena. To nas naravno usporava u formiranje prve momčadi. Međutim, mi pokušavamo to nekako prebroditi. Sad su u tijeku razgovori sa njihovim agentima i sa igračima pojedinačno koji agente nemaju. I mi vjerujemo da ćemo ipak uspjeti do kraja ovog mjeseca i bar do početka priprema gro ekipe složiti i da će to biti ekipa sukladna budžetu, ipak koliko toliko konkurentna u ABA ligi.